Dobrodošli u Južnoafričku divljinu 7. put. Dobrodošli na sažetak 7. etape brdsko-biciklističke timske utrke Cape Epic. Danas ćemo ponovno družiti se sa ponajboljim svjetskim brdsko-biciklističkim timovima, a kao i svih 7 dana do sada, sa nama je i ovaj puta urednik biciklističkog magazina Biciklizam HR i licencirani međunarodni brdsko-biciklistički sudac Robert Gelo. Pozdrav gledateljicama i gledateljima Sportske televizije. Evo vidimo prizore sa prethodne etape koja je, kažu, bila jedna od najtežih u 9-godišnjoj povijesti Cape Epica. Kiša je padala skoro čitavo vrijeme i bilo je puno problema sa pothlađivanjem jer se očito nisu svi pripremili, nisu ni očekivali da će biti ovako niske temperature i to je tako mokro, tako vlažno tokom čitave etape. Bila je to, prema riječima naših natjecatelja koje pratimo budno svih ovih dana, i psihički i fizički najzahtjevnija etapa, ali isto tako patili su strahovito i bicikli, bilo je jako puno mehaničkih kvarova i problema sa opremom. Tako je, kažu da su prije etape su stavili nove pločice za kočnice, nakon etape su ih bacili i morali su staviti druge. To dovoljno govori o tome koliko su bili teški uvjeti i za tehniku. I ove slike koje vidimo, a gledali smo upravo već dobro poznati bračni par u kategoriji mješovitih parova. Koliko je bilo u stvari teško i zahtjevno, zaista hladna kiša i još hladniji vjetar i jednostavno su izvukli toplinu iz tijela biciklista i zaista su patili u 6. etapi. Vidjeli smo i Nika Fitzmajera, tada vodećeg u veteranskoj kategoriji, sa povezom oko koljena, dakle malo ozbiljniji pad je bio u pitanju. I u pitanju je i njegovo vodstvo u kategoriji. Gledamo i zamjenu stražnjeg kotača i južnoafričke ekipe 360 Life. Tu su izgubili puno vremena. Štefan sam, evo, i on je morao promijeniti pločice na kočnicama usred etape. Podsjećamo da je u ukupnom vodstvu ekipa južnoafričko-švicarske kombinacije 360 One Songo Specialized, a ova čista južnoafrička ekipa 360 Life pokušava cijelo vrijeme sustići i nikako ne uspijeva. Tako je bilo i u prošloj etapi koje smo upravo vidjeli završetak. Tako je, Bulls 2 nisu uspjeli dobiti tu etapu. Dijelilo ih je, desetinke su ih dijelili od toga, međutim iskusni Stander i Saucer, još jedna etapa na njihovo ime. Gledamo klasifikaciju. 360 Life su na 5. mjestu nakon one velike nesreće koju su imali u drugoj etapi kada su izgubili bilo kakvu šansu za pobjedu, ali još uvijek se nadaju da bi ukupno poretku mogli napraviti ponešto. A sada ćemo na kratko obići ovaj glavni šator Cape Epica. Absin, glavni šator, mjesto je na kojem se biciklisti mogu opustiti, okrijepiti i odmoriti noge. Kao što vidite, tu je jako ugodno. Nudimo pića s kojima se biciklisti mogu rehidrirati. Imamo i internet, pa mogu provjeriti elektroničku poštu i dnevne rezultate. Ja sam ovdje kiropraktičar, ta je usluga besplatna za sve bicikliste Cape Epica. Za nas bi uspješna utrka bila ona u kojoj ne bi bilo štetnih posljedica. Razumijemo da će poneki natjecatelj uvijek završiti u bolnici zbog ozljede ili bolesti, ali nažalost često se događaju i ozbiljne ozljede glave nakon težih padova. Većina ih se dobro oporavi, bez mnogo posljedica, i voljeli bismo da tako i ostane. Razumijemo da ne možemo izbjeći sve traume. Ovo je izuzetno teška utrka i taj sport opasan. Međutim, dok god postoje mjere sigurnosti, možemo ograničiti posljedice i to smatramo uspjehom. Nakratko smo vidjeli Silvijana Ekofea u žutom dresu ekipe Kindle Sport na infuziji, dakle on je očito dehidrirao zbog spomenutih problema sa probavom, a u međuvremenu netko je rekao da smo svi jednaki, međutim nismo. Ovi koji imaju malo više novaca mogli su se priuštiti, dakle, ne samo šator nego i boravak u kamperima sa svim pogodnostima koje to nudi. Kada si spomenuo već Kindle Sport, zaista šteta da se Švicarac ozlijedio, jer Kindle Sport u kojem se uz njega natjecao i Luka Šopić su zaista sjajno počeli, bili su odlični i u prologu i u prvoj etapi, a onda su zbog bolesti morali otpasti.
ispasti i ostali smo sa samo 2 predstavnika, Jastrebarsko Protea Jaska i GT Croatia. Evo vidjeli smo na kratko, vodeći u veteranskoj kategoriji mora odstupiti zbog one ozljede koljena. A ovo je najava, dakle ove etape, današnje etape koje nije toliko dugačko, 85 km i 2200 metara penjanja, što i je puno na ovako kratkoj razdaljini. I završetak u onoj poznatoj Oak Valley ili dolini hrastova koje se svi natjecatelji vesele i zbog toga što je ona zaista prekrasna, a i zbog toga što označava da si već došao na domak cilja. Kada dođeš na cilj, tu si ostala ti još samo jedna etapa. Da, naravno, svakim danom smo sve bliže, ali još uvijek imamo oko 140 km koje moramo prijeći. Možda će nam danas ići malo bolje, ali čeka nas mnogo penjanja pa moramo ustrajati. Vidimo s desne strane Barry Stander nakon jučerašnjeg dana nosi dugačke nogavice, također i Esther Sis koja je gotovo odustala jučer zbog pothlađivanja, nosi takozvane trofrtaljke. Nikad se ne zna i ne treba riskirati sa time. Kada su nakon one afričke vrućine osjetili ovu drugu hladniju stranu, više ne vjeruju prognozama i za svaki slučaj uvijek se lako mogu skinuti, ali dobro je imati nešto toplo sa sobom. Evo, podsjetimo, znači ovo je predzadnja etapa, te dvije posljednje etape nisu toliko dugačke i možemo očekivati realno da će Jastrebarsko Protea Jaska i GT Croatia završiti ovu utrku, a isto tako i Luka Šopić iz Kindle Sport Croatia. Dakle, držimo palčeve i gledamo dalje. Luka naravno nastavlja utrku svih ovih dana izvan konkurencije, vozi sam, ali za sada uspijeva završiti sve etape. Isto tako koliko znamo i naši slovenski prijatelji Petr Vesel i Uroš Breški. I ovo je bio prvi uspon na predposljednjoj etapi i tu su se odmah odvojili u vodećoj poziciji 5 već nam dobro poznatih timova sa 361 Song of Specialized naravno među njima. Dakle, to je glavna grupa, osim Standera i Saucera, tu su ekipe Topic Ergon, Multivan Merida, Bulls 2 i 360 Life. Za sada još, naravno, pošto je početak etape, ne idu prejako. Doduše, ovaj ritam je dosta žestok, ali sigurno još imaju rezerve do kraja etape. George je ovdje malo skoro promašio zavoj, bez obzira, znači oni su toliko brzi na usponu da ispadaju iz zavoja. Naravno, George iz 360 Life-a nesretni zbog onog gubitka 25 minuta ispred svojih konkurenata iz 361 Song of Specialized-a, ali jučer su bili loši i izgubili su čak i drugo mjesto u generalnom plasmanu, tako da su završili uoči ove etape, su krenuli sa 5. pozicije. Evo tu vidimo napad Evansa i Georgea, dakle ovdje vidimo samo četvoricu iz ove glavne, malo prije spomenute grupe koji mogu pratiti, dakle koji mogu napasti. Tu je i gledamo ovu glavnu grupu koja nije mogla ipak pratiti taj ritam na ovom usponu. Vidimo Saucera, plakatu. Evans i George u napadu znaju da najbolje što mogu napraviti je da pokušaju osvojiti etapu i eventualno čak da pokušaju doći do 3. mjesta na podiju. Razlika se polako povećava. To bi ujedno bio i najveći uspjeh južnoafričkih timova, to jest kompletnog južnoafričkog tima. Drugo mjesto na podijumu se još nije dogodilo u povijesti Cape Epica. Evo, došli su i do spusta, znači prilika da održe svoju prednost. Evans i George. Brzina koju postižu na ovom dosta neravnoj nizberici, koja čak ima dosta nečistoća na stazi i kamenja i balvana, je preko 65 km na sat. Što i na ravnoj cesti nije malo. Naravno, i tu svaki pad vodi u doktorski šator koji smo vidjeli na početku ovog sažetka. Vidimo i dalje vodeće u miješanoj kategoriji bračni par Klein Hans iz Švicarske.
Danas su uvjeti jako lijepi, znači, dakle za vožnju suho je, vidimo da je malo izašlo sunce, doduše oni su još uvijek tu u hladu, ali to im vjerojatno i odgovara. Vidimo i Sally Bigham, dakle vodeća u kategoriji žena. Sally Bigham u tamno-crvenom dresu, odmah malo iza nje je Esther Sis sa marem oko vrata i grijačima na nogama nakon jučerašnjeg pothlađivanja. Lakata, bivši svjetski prvak u maratonu, preuzeo je inicijativu u ovoj grupi, a vidimo na prvoj okretnoj stanici Evans i George nisu čak niti stali, dakle izračunali su da imaju dovoljno tekućine hrane već na biciklima i vrijeme je previše dragocjeno u ovom trenutku. Ali potjera je tu odmah blizu iza njih. Vidjeli su lovci da je plijen malo previše odmakao. Iskoristili su onaj spust iz 360 Life-a i eto, odlučni da osvoje etapu za Južnu Afriku, bježe dalje, a vidjet ćemo kako će na to odgovoriti prvenstveno 361 Songo Specialized ekipa, ali i svi ostali koji su u potjeri. U ovom trenutku prednost Evansa i Georgea je 3 minute. Gledamo i dalje ovu grupu koja pokušava sustići Evansa i Georgea. U posljednje 2 etape smo imali pokušaj bjegova, ali su etape završavale sprintom. Vidjet ćemo hoće li i sada potjera uspjeti sustići 360 Life ili će oni ovaj puta uspjeti osigurati sigurniju pobjedu. Evo, u ovom trenutku su Evans i George povećali svoju prednost na 4 minute. Dobro im ide. Ovaj kreolik malo podsjeća na naš dalmatinski krš, na Velebit. Tako je. Možemo samo učiti od Južnoafrikanaca kako se promovira turizam, vinarska industrija, dakle kompletna destinacija. Što se toga tiče, promocija za Hrvatsku sa jednom ovakvom trkom na Velebitu bila bi zaista spektakularna i imali bi šta pokazati svijetu. I dalje Evans i George u vodstvu, odnosno u bijegu. Vidimo da su Stander i Sauce čitavo vrijeme na čelu ove grupe i očito da su oni zapravo primijenili jedan svoj pritisak i ispituju koliko su ovi drugi sudionici u grupi snažni i koliko ih mogu pratiti. Oni su uvijek znali u prethodnim etapama kada treba skočiti, kada treba pobjeći grupe i uvijek su se uspješno odvajali u tim pokušajima. Zanimljivo je da ovaj helikopter zapravo i nije baš previše dobrodošao za ovu grupu, pošto Evans i George mogu po njegovom položaju vidjeti točno gdje se ta grupa nalazi iza njih. Vidimo da se glavna grupa malo i rastegnula i u ovom trenutku već jedan mali, znači gledamo šestoricu, to su 3 ekipe na čelu grupe i mali već se povećava jedan ovaj razmak između ostatka grupe i njih. A momci iz 361 Songo Specialized su odlučili ubrzati i ne samo pobjeći ovoj grupi, nego i probati sustići i 360 Life. A sada se spuštamo sa najviše točke današnje etape i polako silazimo prema cilju. Karl Platt i Stefan Sam iz ekipe Bulls koje smo toliko spominjali u prva 2 dana, sada su zaostali i već dakle, u ovom trenutku imaju 10 minuta zaostatka iza ove dvojice, Evansa i Georgea. Dakle, prema kraju utrke ekipa Bulls sve lošije i lošije. Ovaj teren izgleda vrlo negostoljubivo i 360 Life je izgubilo onih 25 minuta baš zbog bušenja guma, što se dogodilo sada Bullsima. Tako, ovo je Bulls 2, Thomas Ditch iz Bullsa 2, bivši svjetski prvak u mountain bike maratonu, ima problema sa lancem. Riješio je problem, ali vidjet ćemo da li je riješio ovim problemom i svoj eventualni plasman na pobjedničko postolje u etapi.
Sjajno izgledaju danas momci iz 360 Life-a, Kevin Evans i David George. Evo, za njima idu sa 5 minuta zaostatka, uspjeli su odvojiti, dakle, 361 Song of Specialist, Thunder i Saucer. Dakle, tu i oni jure barem prema drugom mjestu, ako ne uspiju stići. Isplatilo se kockanje Evansu i George, znači oni su relativno rano pobjegli od glavne grupe i računaju na to da će uspjeti održati do kraja ovo vodstvo. U ovom trenutku imaju prednost od 8 minuta od ove druge lovačke skupine, a 5 minuta ispred 361 Song of Specialized-a. S time da to ništa neće utjecati na poredak u ukupnom redoslijedu, jer Song of Specialized imaju zaista veliku prednost od više od 20 minuta ispred ostalih. A u isto vrijeme Bigam i Sus u ženskoj kategoriji dalje suvereno predvode, dakle u ovom trenutku njihova pobjeda na etapi, a i prvo mjesto na podiju izgleda neoborivo. Evo, došli smo do Oak Valley-a, do ovog hvaljenog single tracka koji sigurno odgovara cross country specijalistima Sauceru i Standardu. Dakle, vidimo prolazak zavojitom uskom stazom kroz borovu šumicu. Opet nešto što nas podsjeća na naše krajeve. A kad već govorimo o našim krajevima, spomenimo i naše. Oni su naravno još uvijek u konkurenciji. Ide im jako dobro, ali i oni su se strašno veselili upravo ovom dijelu staze. I za sada su se jako dobro držali na njemu, a svih ovih dana su se i GT Croatia i Jastrebarsko Protea Jaska poboljšavali u ukupnom plasmanu od onih iza 100. mjesta na početku. Posljednje dvije etape završavaju oko 50. pa čak i ispod 50. mjesta. Što je sjajno s obzirom da u trci je od preko 500 timova koji su startali, ostalo njih u ovoj konkurenciji muških parova tek nešto više od 200. Tako je, pobjeda za uopće završiti ovu čitavu utrku je pobjeda sama za sebe. Znači za bilo kojeg amatera, gledamo sada profesionalce, međutim svi koji nisu profesionalci mogu biti kako sretni ako završe utrku. I zaista smo mogli uživati u ovoj slici kako je organizator sjajno pripremio ovaj single track sa dobro utabanim zavojima i zaista su nakon one jučerašnje etape biciklisti ovdje mogli guštati u punom smislu te riječi. Evo, već vidimo ciljni prostor i George Evans u ovom trenutku 6 minuta prednosti nad Standardom i Saucerom i evo ga, sad mogu i odšetati lagano do cilja ako treba. Nakon dva sprinte završetka u posljednje dvije etape, evo ga 360 Life osvaja svoju prvu etapnu pobjedu i to na ovako uvjerljiv način. Svaka im čast. Koliko god nisu imali sreće tamo u drugoj etapi, kada su imali najmanje 3 defekta, evo sada im se to vraća i danas su zvijezde dana. Očekivano Standard i Saucer na drugom mjestu. Gledamo veterana Barta Brentinsa koji je preuzeo sa svojim partnerom vodstvo u veteranskoj kategoriji, a isto tako i potvrđuju Bigam i Sus vodstvo u ženskoj kategoriji. I mješoviti par, naravno, bračni par Klein-Hans. Dakle, nema nekih promjena. Jedina promjena je na ovom pobjedničkom postolju. Po prvi puta Južnoafrikanci iz 360 Life-a postigli su ono što su željeli i nadali se od samoga početka. Da, jako sam sretan. Uvijek je lijepo pobijediti. Još je bolje vratiti se na postolje i stisnuti palčeve i sve ostalo za sutra, jer sve mi se čini da će biti teško, poput vožnje vlakom smrti. Da, mogao bih reći da je poput vožnje vlakom smrti. Jedan dan se osjećam dobro, drugi loše. Ipak sam na kraju bio dobar. Imao sam loš start u ovoj etapi i dobre i loše trenutke, ali dobro je kad se završi u dobrom raspoloženju. Veselim se kraju. Iduće godine bili smo dosta uspješni na ovom epiku prvi put i jako mi je drago da je tako dobro ispalo. I rezultati etape. Naravno, čuli smo što je rekao Evans, veseli se i vraćanju na pobjedničko postolje, mislio je na ukupni poredak jer su, zahvaljujući ovoj etapi, uspjeli se ponovno vratiti među vodeći trojac.
Spomenimo i naše, 41. mjesto za GT Croatia, a 43. dakle 2 mjesta iza njih je došlo Jastrebarsko Protea Jaska. Dakle, vrlo izjednačena utrka dviju hrvatskih ekipa sa 3 hrvatska i jednim slovenskom natjecateljem. Tako je, oni zaista vode jednu napetu utrku među sobom. Zadnjih par etapa završavaju zaista vrlo, vrlo blizu, ali Protea Jaska Jastrebarsko ipak u ukupnom poretku malo brža zbog one druge etape kad su skupili dosta veliku prednost. Sljedeća etapa, dakle posljednja etapa, 7. samo 64 km, šta je to za nas ili za njih, i 1350 metara penjanja. Pa možemo uglavnom gotovo sigurno najaviti da je Hrvatska imala zaista uspješnu godinu na Cape Epicu. Od 3 ekipe, samo ekipa Kindle Sporta nije završila utrku i to nažalost zato što se švicarski partner Luki Šopiću razbolio, ali zato GT Croatia i Protea Jaska Jastrebarsko zaista sjajno voze i ukoliko zaista neće imati nekih većih poteškoća, možemo reći da će 100% završiti Cape Epic. I zato budite sa nama i sutra u posljednjoj etapi ove velike, lijepe, zanimljive, uzbudljive i teške utrke sa samog juga Afrike. Budite s nama u posljednjoj etapi Cape Epica. I pratite Biciklizam HR na Facebooku i na YouTubeu gdje možete i naknadno vidjeti sve ove snimke. Lijep pozdrav i doviđenja. Pozdrav.